Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Radio postaja Mir Međugorje u suradnji s doktoricom Ingom Marjanović i Poliklinikom Vitalis Mostar pokrenula je kampanju Nisi sama, učini prvi korak. Kampanja je to koja se bori protiv raka dojke, a nešto više o samoj kampanji reći će nam naša današnja gošća, gospođa Dijana Vranić s radio postaje Mir Međugorje. Gospođo Vranić, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala lijepo i evo lijep pozdrav svim vašim slušateljima. Evo za početak nam kažite kako ste uopće došli na ideju za organiziranje jedne ovakve kampanje. Inače, radio postaja Mir Međugorje tijekom cijele godine organizira društveno korisne projekte. To su projekti koji na neki način ukazuju na probleme onih ugroženih društvenih skupina ili pojedinaca. Evo, mogu spomenuti samo neke od projekata koje smo do sada realizirali. To su bili projekt Pozdravlje bez uputnice, gdje smo uoči Svjetskog dana zdravlja sa ljekarnama Biofarm organizirali jedan projekt u kojem smo svaki dan u jutarnjim terminima uz doktora Borisa Opančara govorili o bolestima današnjice. Svaki dan, odnosno svako jutro smo kroz dva tjedna razgovarali o alergijama, o virusima, o prehladama i na taj način smo pokazali brigu za naše slušatelje vezano za njihovo fizičko zdravlje. Zatim, evo, upravo je sada aktualna kampanja Učitelj za pet u kojoj nastojimo ukazati na probleme povodom Svjetskog dana učitelja koji je sutra. U tom projektu nastojimo ukazati na probleme s kojima se danas učitelji susreću, a to su svakako njihov nezavidan položaj u društvu, ugrožena osnovna prava, napadi od strane roditelja, djece pa i vlasti, obezvrijeđen rad, niske plaće, nepovoljni uvjeti rada. Mi smo evo svjesni kako ne možemo prosvjetnim djelatnicima kao mediji, kao jedan radio, ne možemo im povećati plaće, ne možemo im stvoriti neke povoljne uvjete za rad, ali svakako možemo popraviti opću sliku prosvjetnih djelatnika u društvu, možemo promovirati neke pozitivne primjere, možemo ohrabriti učitelje da ih cijenimo njihov rad, da smo im uistinu zahvalni što odgajaju mlade generacije. Zato evo kroz pet dana uoči dana učitelja svaki dan donosimo jednu poticajnu priču od učitelja koji je na inovativan, kreativan, na drugačiji način i s ponosom obavlja svoj rad. Ono na što smo posebno ponosni jer je evo tek 4. listopada, a naš projekt Nisi sama, učini prvi korak traje cijeli mjesec, a ponosni smo upravo zato što smo već evo kroz ova 4 dana izazvali veliku pozornost javnosti. To je projekt kod koji želimo kod javnosti znači probuditi tu svijest o raku dojke, da želimo naglasiti kolika je važnost prevencije i njezine mogućnosti. I zapravo evo radio postaja Mir Međugorje od svog utemeljenja brine o čovjeku, o njegovom duhovnom rastu, a i o fizičkom zdravlju. I upravo zato evo kroz ova 10. mjeseca u suradnji sa doktoricom Ingom Marjanović i sa Poliklinikom Vitalis želimo realizirati projekt Nisi sama, učini prvi korak. Riječ je zapravo o nizu aktivnosti koje ćemo provoditi u srednjim školama u Hercegovini. Dr. Inga Marjanović će se pozabaviti edukativnim predavanjima gdje će srednjoškolkama, maturanticama dati neke upute o samopregledu. Zatim ćemo izraditi informativne brošure, a evo sve u cilju tog podizanja svijesti o važnosti prevencije raka dojke. Ideja je potaknuti mlade djevojke da već od tinejdžerske dobi vrše samo preglede, da razgovaraju o ovom problemu i sa svojim prijateljicama i sa svojim majkama i bakama, da to više nije neka tabu tema kako inače pristupamo, nego da jednostavno djevojkama pomognemo da tim samo pregledima da predustre bilo kakvu naznaku ove zloćudne bolesti. Osim podizanja svijesti kod srednjoškolih i njihovih bližnjih, ideja je kroz radijski program, prateći aktivnosti u školama, informirati sve naše slušateljice i u cijeloj zajednici o ozbiljnosti koje se mogu dogoditi i koliko je prevencija zapravo nužna. I koliko je važno započeti brigu o svom zdravlju
i ideja nam je i pomoći onima koji su već oboljeli. Tako da kroz program nastojimo tim informativnim sadržajima ukazati na ove probleme. Evo, stvarno pohvalno moram reći, jer je inače ova tema, nekako možemo reći da se premalo o njoj govori, možda najviše ovako u ovom mjesecu listopadu, ali inače i nije toliko zastupljena u javnosti. Pa što biste vi za kraj još poručili svim našim slušateljicama, možda da sudjeluju nekim od vaših aktivnosti ako su u mogućnosti ili slično? Pa naravno, prije svega zahvala svim medijima koji su prepoznali važnost ove teme. Jer znate, mi smo se malo razmišljali o tome što mi kao mediji imamo s tim da organiziramo. Postoje i udruge, postoje neke zajednice koje uistinu dobro rade svoj posao, ali zapravo kada je čovjek u pitanju, tada ne gledamo ni na kakve, koji je mediji, koji je, što tko radi, a mi kao mediji uistinu možemo puno. Možemo, kad netko organizira neka zajednica, neka udruga, onda to uglavnom ostaje informacija na nekoj razini u zajednici, lokalnoj zajednici. A kad mi ovako kao mediji se ujedinimo, recimo Radio Postaja Mir Međugorje svojim signalom pokriva područje cijele Bosne i Hercegovine i cijelu Hrvatsku, mi imamo svoje slušatelje, vi imate svoje slušatelje, ali evo sada kroz ovo neko zajedništvo informirani su i naši slušatelji i vaši slušatelji. Tako je. Tako da, evo, prije svega zahvala i vama i svim ostalim medijima koji su popratili ovaj događaj i koji će ga još naravno pratiti. Svim ženama uistinu poručujem da obavljaju redovito svoje preglede, da nemojmo dopustiti da mislimo da je to se nama neće dogoditi. Mm-hmm. I nemojmo čekati da nas potrese neka vijest o ovoj zloćudnoj bolesti kod naših bližih, nego na vrijeme se pobrnimo o vlastitom zdravlju i obavimo preventivne preglede, a svakako s obzirom da su podaci današnji poražavajući, gdje kažu da u Europi svako šest minuta jedna žena premine od raka dojke, a svako dvije minute jedna oboli, onda evo jednostavno nemojmo biti dio tih ružnih statistika. I negdje sam čula jednu onako zanimljivu misao koja kaže dopustimo da rak bude samo jedna simpatična životinja sa kriještima. Tako. I evo još jedna stvar, napomenula bih samo informaciju koja može biti zanimljiva svima, a to je da uz Polikliniku Vitalis kroz svaki dan u našem programu 12.35 možete dobiti jedan besplatni mamografski pregled. Vama, gospođo Vranić, puno hvala što ste se odazvali našem pozivu i upoznali nas s ovom hvale vrijednom kampanjom. Hvala vama, pozdrav svim vašim slušateljima. Gošća naših današnjih Vijesti Plus bila je gospođa Dijana Vranić s radio postaje Mir Međugorje. Rekla nam je nešto više o kampanji Nisi sama, učini prvi korak, a to je kampanja koja se bori protiv raka dojke, a realizira je radio postaja Mir Međugorje u suradnji s doktoricom Ingom Marjanović i Poliklinikom Vitalis Mostar. U nastavku slijede kratke reklame, pa potom najbolja domaća glazba.